What we do in the Netherlands, we try to use space as efficient as possible. So not only what is known by managing the water, we're also managing the space, because we don't have too much space. So that means that we give value to big balconies. We requested certain problems that we experienced in the past in our real estate projects, and we asked different companies to come up with a solution, but also with some creative ideas. What we have saw in the solution that 4UGA gave us was actually innovating and very close with what we would like to develop here in Croatia. My name is Aleksandar Burzac. I live in the Netherlands. Together with my partners, we are involved in real estate development in the Netherlands. But this is the first project we have done in Croatia. Pa to je izuzetno specifičan projekt. No? Specifičan je iz razloga što smo imali tu sreću da smo imali investitore koji su izuzetno razumni bili. Imali su jako široku sliku od toga šta hoće dobiti. Mi smo na tom projektu konkretno mogli dobiti puno veću izgrađenost, puno više stanova, ali kvaliteta stanovanja ne bi bila na ovoj razini koju smo sad postavili. Mi smo 4UHA, mi smo arhitektonski ured koji je nastao doslovce od nekih malih projekata, malih stvari. Rasli smo iz godine u godinu, tu smo već 10 godina. Htjeli smo postaviti na neki način novi standard, evo, vrlo otvoreno. Investitori su nam iz Nizozemske. Prvi mi projekt bio u Hrvatskoj i sa tim novim projektom na neki način su trebali izbrendirati svoj brand u Hrvatskoj. Baš se konkretno radi o dizajnerskom projektu, mogli bi se reći boutique housingu. Mi smo gledali taj projekat kao jednu zgradu, to jest kao zgrade i stanove u kojima bi mi htjeli živjeti. Prezentacijske sastanke nije odrađivala Agencija za nekretnine, nego opet naš arhitektonski ured, gdje je i kupcima automatski jako interesantno kad im prezentira netko koji to zaista crtao i zaista zna odgovore na pitanja. Cijela procedura, smo imali ideju da bude originalna, znači nakon prvog razgovora sa investitorima, takav je bio dogovor, da postignemo nešto što je interesantno tržištu, a da je opet nije nužno ono kako tržište funkcionira, da izađemo malo iz okvira i da sagledamo da li se nešto može popraviti. Kad se napravila prva ploča na gradilištu, smo pozvali sve stranke u procesu, zapravo kupce stanova, nas kao projektante. Investitori su došli iz Nizozemske, to je bio taman pred koronu, nekakva zadnja točka gdje su se mogli dotaknuti. Tako da su i oni su imali priliku zapravo godinu dana prije se upoznati, zapravo razvijati svoje kontakte, tako da već kao prijatelji se usele u svoje stanove. Nije nikoga bilo, mi smo se prvi uselili u stan u ovoj zgradi i to je bilo točno na Staru godinu prošle godine, pa je bilo ovako zanimljivo jer smo zapravo Novu godinu dočekali u svom stanu i nismo imali ništa osim kauča i tako smo sjedili zapravo i gledali televiziju i čekali Novu godinu, ali je to bio taj jedan wow trenutak jer smo znali ok, tu ćemo biti, to je naš dom i to je to što smo čekali zapravo cijelo vrijeme. Imamo više djece nego stanova. Što je super i sad imamo stvarno baby boom. Ja mislim da u razmaku od nekoliko mjeseci imamo 6 novih beba, što je nevjerojatno za Hrvatsku općenito, a kamoli za 2 zgrade nove. Pa se uvijek zezamo da je zapravo ekipa iz 4UHA pomno odabrala ljude koji će kupiti ovdje stanove, znači mlađe obitelji sa malom djecom. Tako da, eto, super je. Susjedi su super, evo, ja nemam šta drugo za reći. Stan je jako zapravo praktičan za klince. Nema nikakvih prepreka, nema stepenica, nema ničega, tako da mislim da možeš bez problema pustiti dijete da ide kroz stan, bez nekakve bojazni. Da, i za život, tu je vrtić u ulici, sad triki ga je dobiti, ali ajmo reći tu je, pobrinut ćemo se koliko god možemo da zaista i dobijemo tu mjesto. Škola je također, vidi se iz balkona, tako da za prvih nekih 15 godina mislim da smo mirni. Odmaknuli smo se od svega i išli smo urbanistički, kako zgrade urbanistički označe da ne budu agresivne. Tu su ove pastelni tonovi, zapravo žuti i tamni losos.
koji su zapravo dobili svoju ulogu na način da djeca koja hodaju do igrališta koje je preko puta, do škole, uvijek imaju vrlo jasnu sliku svog doma. A opet je nešto što je potpunosti se uklopilo u funkcionalni dio jer naglašavaju ulaze, jasno su označene prema prometnici, tako da i vi kada neko dolazi, to je jasno je o čemu je riječ. Prvo čim se srećete je hodnik, naravno, i tu je bitno postići reprezentativnost hodnika kroz funkcionalnost, naravno, jer reprezentativnost je kad vam netko dolazi, a funkcionalnost je ono kad cijela obitelj uđe u zimskim jaknama. I iz te točke zapravo se dijeli cijeli stan. Imate, na jednu stranu je spavači blok sa sanitarijama, gdje zapravo je nekakva intima stambena i ogromno spremište koje smo im namijenili i svi su stanari to objeručko prihvatili. Na drugu stranu je veliki open space sad da li je netko sebi kuhinju odvajao ili je zadržao unutar open space i onda prelazak na balkon na koji se pristupa kroz ogromnu staklenu stijenu harmu koja se otvara u punoj širini na 4,5 metra, što danas stvarno rijetko su u stanogradnji gdje vi stol možete staviti na sred otvora i uživati ljeti. Penthouse sam po sebi je uvijek nekakav posebni svemir gdje ako želiš napraviti stvarni penthouse, da to nije penthouse jedan od 8 stanova na zadnjem katu, nego to je četverostrano orijentirani jedini stan na katu, pravi penthouse koji ima i 2 velike terase gdje oni mogu zapravo koristiti svoj stan apsolutno onako kako njima paše. What we first said, okay, we need a balcony where you could put a table and 4 chairs so that people can eat outside, especially in the spring and summer months. And we did that, and what we saw, experienced it, that people had already tables and chairs outside, and that made us of course proud, because that's not really the building habit at least in Zagreb, what I saw. Pa ja mogu reći da se ja svako jutro stvarno probudim onako sa smiješkom, pogotovo preko ljeta, ja sam općenito ljetni tip i onda kad otvorim tu čuvenu terasu, odnosno balkon, ne možeš se ne nasmiješiti, znači stvarno te to svjetlo te tjera da se smiješiš i da budeš dobro raspoložen. Nisam požalila ni u jednom trenutku što smo uzeli ovaj stan, to isto tako vidimo i po prijateljima koji dolaze tu i onda onako wow, one osjećaje koje oni imaju i onda svaki put kad oni zapravo dođu i pogledaju taj stan mi se iznova zaljubimo u taj stan jer shvatimo koliko je prekrasan, jer kad živiš tu dosta nakon nekog vremena prestaneš primjećivati koliko je super, ali evo ja gotovo svako jutro mi je ok, super. Ja kad vidim Tevu odmah sam sretan i da mi je lijepo, tako da di god da jesmo. Najponosniji trenutak, zapravo najponosniji trenutci su bili ti sa stanarima zapravo, gdje kad dobiješ fotografiju od stanara iz stana, koju apsolutno više nisi nikad morao ni dobiti, kako su oni neki kutak stana sebi zamislili, sebi uredili, da nije da se ti njima isprojektirao i sad se oni uklapaju, nego da si im isprojektirao nešto što oni mogu s vremenom i mijenjati, što si mogu zapravo apsolutno sebi prilagoditi. Moje cijelo iskustvo zapravo na projektu je ogromno i jednostavno nešto što je teško zapravo doživjeti, uopće sagledati, da se ja sad odmaknem i vidim, jer ja toga vjerojatno kroz 2 godine, čak i više rada na projektu, vjerojatno nisam svjestan, jer sam vjerojatno kako strukovno, tako životno rastao sa projektom, ali da je obogatilo iskustvo, to je neusporedivo. Ovo što bih još, moram to reći da sam se okružio sa ljudima koji su sposobniji i pametniji od mene. To me na neki način pokreće i mislim da je taj timski duh baš ono što karakterizira naš ured. Ako treba, sutra ćemo raditi male projekte, spremni smo za velike projekte, dobro smo organizirani, stojimo jedan iza drugoga, što je po meni najbitnije.
i taj timski rad je u stvari pečat 4 uha. One important thing in business is when success can be shared. And in this case, I think we were not entering this cooperation as the investor and the most important guys. I think we put ourselves on the same level like our local partners, Mr. Mislav and For Uha, and Mr. Tomislav and Mr. Konjavod from the law firm. For the end, I would like to ask people to be a little bit more patient. We are starting to develop now our second project. We have a waiting list, a significant amount of people on the waiting list. If I would say that more than 200, I think I will be very conservative. But I would ask, please be patient, and in the coming year we are starting with our second project.